Ćao dragi jobstranci, evo u ovom video klipu ćemo malo prijeći LinkedIn poslove i tu ću vam konkretno pokazati kako ti možeš poslati jedan zapit recimo za posao preko LinkedIna. Ovo je brat mi piše nešto, hajva, dobro, ok. Evo, u ovom video klipu, ja sam već u jednom video klipu pričao o tome kako preko LinkedIn isto naći posao, kako s ljudima, sa firmama se onaj direktno povezati, ali u ovom video klipu ću ti evo konkretno pokazati kako ti možeš ući u LinkedIn i tu naći posao za tebe, da paši za tebe, za tvoj život. Ok, ajmo sada krenuti od početka. Kad ti ovdje napraviš profil, evo ovo je moj profil Mateo Sudara, koji ćeš možeš me dodati na LinkedInu, utkaj Mateo Sudar i pošalji mi upt. I možemo se povezati. Evo, od početka ćemo krenuti. Imaš znači profil, ušao si i ti sad na home stranici. I sad hoću naći posao neki. Ok, tražiti, može ovdje u tražilicu kliknet i ovdje se pokazuje jobs. Klikneš na jobs. I sada se već pokazuje za cijelu Njemačku svi poslovi koji se nude u Njemačkoj preko LinkedIna. Evo, imamo u Njemačkoj 1,5 miliona poslova sada otvoreni ovdje koji ti možeš poslati svoj životopis i tako dalje. 1,5 miliona. Svako govori da nema posao u Njemačkoj ili da ne može naći. On možda ima pravo, ali onda se nije specijalizirao za te poslove. Ovo su više edukovani poslovi ovdje na LinkedInu. Znači, ljudi traže ovdje projekt menadžera za online marketing, junior sales manager, consultant, projekt manager, različite stvari, global project manager, znači menadžere traži u različitim firmama i u sektorima za IT, branžu, recimo i tako dalje. Ako sad hoćeš znati gdje se najviše traži ovdje, i ako ćeš ti dalje filtrirati za tebe taj posao koji tebi paše, onda klikneš ovdje, ale filter. Kliknemo sad tu i sad vidiš ovdje filtre. Ovdje sad možeš u cijeloj Njemačkoj da ti pokazuje u zadnja 24 sata šta je sve novo došlo. To su 5260 poslova koje su u zadnja 24 sata se ovdje objavila. I sad isto interesantno je ovdje, možeš i poslove pokazati koji imaju manje od 10 ljudi koji za taj posao konkurišu. Zato i tu je problem nekad, ima posao i 100 ljudi tu pošalje životopis i tvoj životopis se nikako ne vidi. Ovdje sad možete LinkedIn pokazati konkretno poslove gdje su manje od 10 ljudi poslali životopis. Gdje se manje od 10 ljudi tu, znači, prijavili za taj posao. I onda možete i dalje filtrirati i reći, ok, pokaži mi u Njemačkoj posao full time, hoću ja rad 4 sati tjedno full time. I ako hoćeš, možeš reći ja hoću raditi u Berlinu, München, Frankfurt i tako dalje, ili ovdje utipkati svoj grad. Karlsruhe, Mannheim, Stuttgart i tako dalje. To ti možeš utipkati. I onda idemo dalje, aha, u kojoj firmi hoćeš raditi, i to bi mogao staviti unutra, u kojoj branži hoćeš raditi, sa computer software, internet, IT services, machine and bau, znači mehatronika i tako dalje. Možeš reći šta hoćeš konkretno raditi, hoćeš li biti IT manager, u Fairtrade, znači sales, prodavati nešto i tako dalje, to možeš isto ovdje ili kliknuti ili utipkati. I onda možeš reći, ok, koliko imaš ti iskustva, jesi ti tek počeo s poslom, ili, znači, je li taj posao što se nudi i paše za tebe kao što si ti tek počeo s poslom, ili hoćeš biti praktikant, ili si već direktor. Znači, to može isto kliknuti. Šta oni točno traže? I većina ljudi traže u Njemačkoj više od 50%, vidiš ovdje, traže ljudi koji su tek počeli, Berufs Einsteiger. Znači, koji su tek počeli sa poslom. Nemaju puno iskustva u tome. Možeš reći poziciju i tako dalje. Eto, uglavnom to možeš ti filtrirati, reći, kliknuti ovdje na Anwenden i kad tu klikneš vidiš cijelo Njemačko je sada
pokazuje se 2370 poslova koji pašu za to što si ti ovdje kliknuo gore, za tvoje filtere. I recimo ti si našao sad, ti si jedan online specijalist. Ok. I klikneš tu, vidiš šta točno traži, šta se tu treba, aha, web stranice, content treba se staviti unutra, marketing malo to podržavati, treba znati HTML, XML, CSS, SEO, SEM i tako dalje. To mi iskustvo treba. Vidiš koja je to firma, Interkultur, dobro. I možeš reći, ja hoću ovo sebi osigurati za kasnije, znači safe za kasnije, da se kasnije apliciraš ili odmah možeš aplicirati. Klikneš tu, apliciraš za taj posao, čekaš i gledaš dalje šta ima još koji poslova. Ja bih ti preporučio tu uglavnom onaj malo preći poslove, aplicirati za različite poslove ovdje, poslati onaj svoj LinkedIn profil, životopis, tako dalje. I onda vidite šta će s time biti. Eto, uglavnom želim ti tu najbolje na tvom putu sa LinkedIn Jobs. Nadam se da će to pomoći malo, da ti ovaj video dao malo isto motivacije, snage tu konkretno nešto tražiti. I sve najbolje u tvom životu. Ako imaš nekih pitanja za to, komentiraj dole u YouTube komentarima i onda čujemo se, vidimo se uskoro. Ćao, čao!